U Vukovaru je obilježen Međunarodni dan osoba s invaliditetom i to okruglim stolom Downov sindrom. U okviru programa je prikazan dugometražni dokumentarni film Denisa Bojića Neki novi Broadway, koji prikazuje kako su problemi s kojima se susreću osobe s Down sindromom jednake u svim zemljama u regiji, te svi imamo zadatak zajednički se potruditi da osobe s Down sindromom budu ravnopravni članovi društva. Osobe s Downovim sindromom cijelo svoje djetinjstvo imaju dobar sustav potpore, no kada napune 18 godina sve se mijenja. Jedan je ovo od motiva po kojima je nastao dugometražni dokumentarni film Denisa Bojića Neki novi Broadway. To je jedan krut i prilično formalan opis filma. Suštinski on se bavi ljudima koji žive tu pored nas, koji nisu dovoljno priznati i prepoznati, i naša ideja i cilj i misija je bila da kroz viziju jednog čovjeka, gospodina Zorana Jelića, koji nažalost nije danas ovdje sa nama u Vukovaru, prikažemo i pokažemo da je moguće promijeniti sistem, promijeniti način razmišljanja i pojedinaca i porodica ako su dovoljno uporni, a kroz priču o osobama sa Downovim sindromom se pokazalo da je ljubav prema toj ideji jača od svega. Problemi osoba s invaliditetom ne poznaju granice, te su zajednički svima u ovoj regiji. Film smo između ostalog i snimali, a to možda odmah da kažem, i na teritoriji Republike Hrvatske i Republike Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Srbije, tako da smo i kroz jedan geografski prostor prikazali da je problem osoba sa Downovim sindromom problem svih država ponaosob i da je jednostavno razmjena iskustava, razmjena ideja jedan dobar pokazatelj i model kako se ovakve stvari mogu rješavati i kako ukazivati na same probleme. Kroz film su prikazani i pozitivni primjeri koji dokazuju da se može izbjeći marginalizacija osoba s Down sindromom starijih od 18 godina. Možda je tu najilustrativniji primjer Pule, bar ono što smo mi vidjeli i način na koji smo sarađivali sa njima kroz sam film. Oni su napravili jedan iskorak u samoj organizaciji i model Pule u stvari, pored, koliko sam sad uspio da vidim i modela ovdje Udruženja Golubica, model na koji način se stvari mogu rješavati. Generalno problem je što osobe sa Downovim sindromom nakon 18. godine postaju socijalno nevidljive. Do 18. godine institucije se brinu o njima na određen način. Njihovi potencijali se otkrivaju, razvijaju i njihovo mjesto u društvu je prilično određeno. Međutim, nakon 18. ta amplituda ima svoj pad i sve ono što je dobro urađeno jednostavno biva poništeno zbog ponovne socijalne marginalizacije, vraćanja u porodično gnijezdo. Jednostavno gubi se njihov socijalni status i uloga u društvu. Film Neki novi Broadway prikazan je u okviru okruglog stola Downov sindrom održanog u Vukovaru. U povodu 3. prosinca Međunarodnog dana osoba s invaliditetom smo organizirali ovaj okrugli stol i projekciju filma Neki novi Broadway, da pokažemo važnost skrbi osoba s invaliditetom. Znamo da ih danas u Hrvatskoj ima oko 600.000, znači 12% naših prijatelja, poznanika, susjeda je na neki način invaliditet. Znači, okupili smo ovdje jedan tim ljudi gdje dokažemo da je važnost multidisciplinarnog pristupa, pogotovo kod Downovog sindroma koja je ove godine tema, znači važnost svih tih čimbenika u liječenju, znači brigi, socijalizaciji tih osoba. Naša udruga je pružitelj socijalnih usluga, organiziranog stanovanja i poludnevnog boravka. U organiziranom stanovanju trenutno imamo 16 osoba sa intelektualnim oštećenjem, od kojih je jedna osoba sa sindromom Down, a u poludnevnom boravku imamo 24 osobe sa intelektualnim oštećenjima, od kojih je 5 osoba sa sindromom Down. Za osobe s invaliditetom je nužno da imaju odgovarajuću skrb, a veliku promjenu osigurava i rad sa stručnim kadrom. Ono što je najvažnije je za sve osobe sa intelektualnim oštećenjima, pa samim time i za osobe sa sindromom Down, jedna zaokružena priča, jedna zaokružena podrška. Kada imamo na jednom mjestu suradnju zdravstva, socijale i podršku obrazovnog sustava koji će pratiti sve to, onda smo sigurni da možemo raditi kvalitetno i pružiti kvalitetnu skrb svojim korisnicima. Zaključeno je kako svi imamo zadatak zajednički se potruditi da osobe s Down sindromom budu ravnopravni članovi društva.